Uz moj bih, dalje je bliže. U najvećoj zelenoj površini u samom centru Sarajeva, u velikom parku po uzoru na velike europske gradove, postavljena je biblioteka na otvorenom. Na nekadašnjem kultnom okupljalištu, mjestu koje je poznato još kao i hippie klupa, postavljena su dva ormarića za knjige i mjesto sa naslonjačima gdje možete provesti ugodno vrijeme dok čekate prijatelje ili prijevoz. Služba za investicije, komunalni razvoj i planiranje općine Centar realizovala je projekat instalacije biblioteke na otvorenom na inicijativu vijećnika naše stranke u općinskom vijeću Centar, koja je pokrenuta prije godinu dana. Koncept je takav da svi mogu koristiti knjige, one su potpuno besplatne, stoje spremljene u ormarićima i bilo ko dođe može koristiti knjige, isto tako može bilo ko i donijeti knjige. Mi se nadamo da se neće dešavati da se knjige bezrazložno otuđe. Nadamo se da ukoliko neko želi uzeti neku knjigu, eto, ako je baš to slučaj, da će je zamijeniti sa nekom drugom. Za početak knjiga osigurala općina Centar i pojedinci, između ostalog i moj kolega Samir Fazlić, a nadamo se da će građani sami donositi knjige. Tražili smo lokaciju koja je bila prepoznatljiva, a i lokacija koja je ipak na neki način šetačka zona gdje jako puno ljudi prolazi. Hippie klupa je ispala kao jedno od najboljih rješenja, prije svega zbog jednog broja građana Sarajeva koji imaju jednu nostalgiju prema ovom prostoru. Druga stvar, tu se nalazi i nekoliko objekata, kafića popularnih, tako da je se spojilo ugodno s korisnim. Ja se nadam da neće biti problema. A opet druga stvar, mislim da Sarajlije i građani koji žive u ovom gradu sigurno imaju na neki način jedan odnos prema kulturi, prema javnom dobru na način da, što smo to i vidjeli sada u nekoliko slučajeva gdje su ljudi sam donosili knjige i birali knjige, tako da mislim da će se sigurno po tom pitanju neće ništa ružno desiti. Ova lokacija idealno je mjesto za sve ljubitelje knjige koji žele napraviti predah i okruženi zelenilom pročitati neko korisno ili relaksirajuće štivo. Jeste li pronašli knjigu koja vam se sviđa? Da, evo upravo sam izvukla jednu koju ću da iskoristim dok čekam prijatelje da dođu. A kako vam se sviđa ova inicijativa? Iskreno, jako me je obradovala i zaista sam sretna što naš grad ima nešto poput ovoga, jer sam čitala da evropski gradovi također imaju svoje open air biblioteke. Pa ja sam se obradovala jer sam vidjela da to ima u drugim gradovima, po parkovima i jako mi je simpatično to. Imali smo priliku vidjeti da ste i vi ostavili dvije knjige. Da, donijela sam svoje lične dvije knjige. Pa, pretpostavljam, poeziju je ovdje najlakše čitati jer ne traži puno vremena, a ovdje su interpretacije pa za učenika, ako neko zapne za oko da pročita nešto, dobit će bolju ocjenu iz lektire. U narednom periodu planirano je da se projekat Biblioteka na otvorenom realizira i na drugim lokacijama, na Marin dvoru i u kampusu Univerziteta u Sarajevu.